Odmah ujutro, za dobrog početka, rakica. Sjeme doći pola 11, pola sata prije mise. Ja, naš vođa Miro. Želi natrag, istim putem, idemo, ko ne želi, nek se snalazi sam. Lagan hod, lijep dan, APD, vidite, želi svima. Evo ga, polako krećemo, Mirine kuće, hoćemo lagano gore u brda. Kod Crnih vrhova i Busovački staj. Rekao se ove godine, neće nikog reći. Čija kuća? Bade. Kruščica. Evo nas, iznad Krušice. Evo, Marka je tu. To je Miro, sve. Sve šta je bilo, evo. Evo nas, područje zvano Žliba. Rijeka iznad. Sve Kurenska. Evo vidi, baš prava glina, ha? Je, rudnik. Rudnik se zove. Rastavno. Evo ovdje izlazimo, ispod je Vranjska. A ovdje ćemo sada desno. Znaš zakako se ovdje auto na Busovački staj? Ovdje? Ja, za 20. Evo nas na području Hrastovina. Kaže Miro, ima ovdje vrganja. Evo izbor, na vrh brda, mali odmor. Izbor u Rudnik. Evo nas na pravom putu, za Vranjske. Kipa dobra. Ešte ja. Direkt na Vranjski potok i pod sami Crni vrh na izvor Vranjskog potoka. Ali ćemo ovdje pravo, preko grebena. Da, ište. Da, šumski put. Evo ovdje, donja Lokva. Mali odmor. Paralelno s nama, sa lijeve strane nam je Vranjski potok i kanjon Vranjskog potoka, to je to ispod. Crni vrh. Mi idemo po gore. Sinom prema Crnom vrhu, a s naše desne strane ono tamo što vidite i liđa, i paralelno s nama prema Konačištima, prema Jelnim vodama se sastavljamo gore na Dubokim potokom, sastavimo se pred Crnim vrhom. Crni vrh, suhe jele i Crni vrh. Mora se obilaziti. Šta ti je ustalo maratonce, kaj pa mi se kar je sjebe. Evo gdje su prepreke na obe strane. Evo Livančiće, njive ili? Borkaše ili po karti, lako. Evo ovaj put ide do Krušica, ovdje sam biciklom došao. Kaže Miro, zadnji izvor do Jelnih voda. Skokovi nastavi. I evo izvor, ali je malo tanak, barka, vodica neka. Nije, izvod tamo. E, sva skokovi gore. Evo vidiš koliki je. Dva komada. Ova je zdrav. Evo ljudi, nafta. Još da je investitora. Prvo ovo nafta, vidiš. Nafta. Na skokovima. Ovdje sva skokovi ovo gore. Eto ljudi, treba bušotinu. Evo je Jagoda, da sta. Evo Jagoda, samo kad bi imali vremena. Evo tu, potok. Znači uspon je odavde malo žešći. Polakše, znači malo žešći je uspon na skokove i prema suhim jelama. Super.
sad kaže. Kofor malo strmije. Konačno možeš si popet malo. Evo ovdje je markirano. Ovdje ne tamo, tamo bi se opet došli. Evo ovdje se skreće. Šta si rekao Miro? Gledajte sad idemo vrhom. Direktno je i suhe jele. Markirao to Miro. Dobro. Da se ne skreni. U koji klasi? U klasi tartufa. Vrhunski. Čast. Smrče. Evo ovdje se promaši. Svi putem ovo. A ovdje u stvari treba skrenuti. Ja vam arka. Da bi se grebe nahvata. Evo dosta smo došli. Bilo se izišli na put. Sad ćemo lijevo. Prije bilo marka. Ajde, je malo strmije. Prepriječeno. Ja se noge ovdje. Pa ne mogu raskriže. Raskriže puteva i ovdje dole. Ide prema prkaše i njivama. I ostalo. A mi smo ovdje došli. Pupavka. Pupavka za otrovat, kaže. Šumski put. Grebeno. Stel mi ovaj bio. Još kilometar. Do osute gramile. A evo je ovdje. Jači put. Koji ide dolu u duboki potok. Sad sam iz glas. Je. Cijelnik voda. 10 metara da je šumarska kuća ili lovačka ili panjurska. Sad ćemo do njih. Uglavnom niko se ne brine o njoj što je žalostno. I evo, tamo je brvnara. Aha, lijepa. A viš, ništa, ha? Tamo je crni vrh, tamo idemo. Ovdje malo odmorti. Ovo, lijepa. Evo, brvnara. Asim je dobila po izvoru ispod jedne odlomne ruke. Ispod. Se nasrče vode s jednog izvora, da taj dan ne ide u životni vijek. Jel? Nego tada vrijeme stoji. Podmladi se, jel? I evo te. Znaju podmladivanje, blokirano vrijeme, ne znam. Ne znaš, ali evo, to je taj. Evo. To je taj. Velike. Izvor. I je bila azbestna cijev, sad smo stavili plastiku. Izbor. Pod velikom jelkom. Ovo je izvor Jelin. A što je Jelin izvor? Pa ja znam, tako ga nazvali. Moj čeče ga je tako zvao, Dido Ivca i jo. Svi prije njeh. Kažu nešto prala jela. Možda jele tu. Prala suđe ovdje radnici. Ko će znači? I ostalo. Temperatura vode je uvijek 12 stupnjeva. I ljeti i zimi nikad ne mrzne. Pa sad si rekao 11. To je 11 do 12. Hajde, živim. Najbolja je piva, posebno ožujska. Kad se ostavi par sati. E, imam ja jednu žuju, hoću ostaviti ovdje. Gdje? Kakje? Ovo je, vidi. Znam da je mamu jebilo, tako valja imala. No, išti. Tu su bili i krebeti, sve. Vole da malo pive razbi. Evo, malo pive i svoga smo pojeli, sklonili. A ovo se zove krompirište. Krompirišće. Ajde, mala, nema mi računa, dozgo. Kako ti poseljaće krompirišće? Pokret! Sad! Poslije ovi lijepi jelni voda, sada na suhim jelama i crno vrhu. Kaže da je 40 minuta do sat vremena, do Busovački stav. Evo, prvi put da smo vidjeli malo neke planine iznad. Vašićica. Evo, ovdje je malo uznos. Vračinski liftić. I od aski lift. Ovdje uzantir. Evo, stijena ovdje. Tu kaže, brvna je bila za zaljubljene. Evo ovdje brvnara za zaljubljene, jel?
ili za vod ljuba. Pa ali snaše oni dovedu, jel da? Pa bude to tako. Ne znaš ti za to zelja. Ovdje je malo šumovito. Miro je tu tresirao, dobro. Aj. Kad si ovo pogodio? Na ovom dijelu ovdje nalazimo se na vrhu, skoro na špici prijevoja, gdje je sa lijeve strane Vranjska gromila, ili kako je već zovu, a sa desne je područje Duboke Krušice, Dubokog potoka. I mi moramo točno pored ovih stena proći, znači vrhom prijevoja, da bi pogodili put na Crni vrh. I lijevo i desno nas vodi u nigdje. Znači, drži se Marki. Mirne Marki, jedno pogodi. Stvari, nekoliko puta se pogađa. Tri. Evo ovdje. Vidikovac jedan. Tu je dole strmina. A mi je hljebeno. Ovdje gore. Znači, šta je sa tu? Aj, nemoj ovdje, nemoj ovdje. Nema vezi. Znači, beru se ovi križići mladi sa sjeverne strane. Po suncu. Ja. Tad su najbogatiji eterični muljima i vrh se ne dira da može jelka dalje brati, da može na bolje rast. A i šta sad onda s tim uradiš? Znači ovoga naberete u mjeri da negdje 600 do 800 grama šećera u tijeglu od 3 kila. Pridate red litorasta, malkice šećera, red litorasta, malkice šećera do vrha. Stavite neku jaču plastiku, jednu vrećicu za mrzavanje, da ga poklopite. I ostavite na suncu po prilici do Velike Gospe. Ovaj sav litora se digne u zrak, podigne se na vodi, a dole ostane tečnost koju iscijedite i pijete svaki dan po žličicu u litru. A u Francuskoj ga zovu antibiotik za siromašnje. Znači, sve ima u šumu. Sve ima u šumu. Evo jedno karakteristično drvo. Ovo je drvo. Karakteristika kud se prolazi. Možeš početi na lijevo skrećati. I onda na lijevo prvo crno. I onda sad. Ovdje sve fino, jasno, vidljivo. Ova papra, šta je tu? Mlada papra se u prošlosti sjekla. I stavljala se na slamarce starijim ljudima i ljudima koji imaju problema sa išijasom, sa gleđima. I u vjerovanju stoji, a i medicina je dokazala da izvlači reumu iz oslobađa mišiće od nerava u predjelu kralježnice. Znači, za svaku boljku priroda ima biljku. U nekoj smo divljini i Mirina Marka. To je to, znači, da smo na pravom putu. Pošto nema licence, samo je crveni mačir. Samo je crveni. Evo ovdje gore je Vrščardak. Evo dole su gusovačke staje. Evo vidi se. Hotel, skijalište, dosta auta, Crni vrh tamo, Titor. Evo je zainteresirana kraljica. I sestre, pokupljeni. Pokoj vječni, daruj gospodine, počivali u miru Božijem. Još jednom svima vama, braćo i sestre. Podjela graha. U rijedu. I abome. I pivicu čak si našao.
Pa idemo mi lagano nazad, istim putem, ovdje između staca. Evo idemo na crni vrh, gdje je ova antena. Tu je pogled lijep, sad ćemo vidjeti i planine okolo, Vranca i ostalo. Vlašić. Viškovi smo. Evo ovdje Čardak, na Gusovački staja. Ovdje dole Gusovački staje. Jedna je stražica, ja mislim je stražica. Evo ga, Tikva i Debelo brdo. Ščit, Bran kamen, Maturac. Tamo je Bjelašnica, jedno Krvavac. Krvavac, ono je tamo i ovo. Znači, tamo je Jahorina, sve se vidi. Ovdje je Šatko i ovdje odašiljač. Sam pitan, je li Šatko plan? Zabrđe. A vidi se put sve. Ajde, dobro, Vitez, osnovna zvona. Tako, tako. Ajde, ćemo ovdje. Marke. Marke na sve strane. Evo, moramo malo pojesti. Oni su već malo pojeli. Lijepo. E, Šatko, daj se malo vidiš, ajde da nazdravimo malo jedno. Ajde, evo. Ajde, evo, ej. Evo ga, živjeli za dobrog početka na jelnim vodama. Evo, ja prvi put ovdje, a ovdje mi podnese. Živjeli za dobrog početka, svi dragi prijatelji. Ajde, evo, šta se zapriviš od ovoga? Ajde, živjeli, evo, za dobrog početka, ej. Osnala piva, moraš i ovo. Kako ona dobro mi sladka stavlja? Slavna ti ova dobra, što bijela, to bolja. I ona bijela koja je drastu dobra, bila je sam bijela. Subotu je Miro, Miro. Donio ono full bijelu. Imam ja, ona je nešto. To je ono energy. Nešto je drastu. Sad koljem ja, znači ostavim, što šareno? A onda ostavim jednu leđu, bar bijelu, posebno to. Poslije dobrog odmora, tijela, okrijepe, a nabrali i zove, evo ovdje dole smo sve pobra. Bazge ili zove. Bazge, aj dobro, bazge. I onih litorasta, jel? I litorasta, idemo sad dalje sa jelnih voda. Šta su našu? Vrganj! O, vidi ga! O, bravo! U, evo, evo, vidi kako je! Vidimo dobre boje, čovječ! E, već jedan, vidi! Vidi kako je crvena boja, je to opasno? To je dobro, ha? O, fuck! Uh, evo još, a ovo je kaj sunčanca. Znači, da bi malo toga još. Malo smo lutali, malo nismo lutali, ali smo sada na pravom putu, što pokazuje ova marka. Vidiš ti šta on će bio. Miščarke, a suhi. Uči, Vranjski potak. A, kornja Vranjska, evo neke stijene. Čuje se Vranjska doma. A tamo lisac u daljini. Evo nas u lukama. Lokvama. Lokvama, nije luke, lokve. Pa ćemo ovdje sad jednim putem izohipsom poprijeko da ne idemo preko ovog gore Piklića. Da vidimo malo kako je ovaj put za na treku. Ima sve. Pohodno je. Lijepo. Evo nas iznad Vranjske. Pa ćemo na vodu. Evo nas povratak. Kljušica, Ždragi i Vitez, jutros bio u magli. Još malo, pust do rijeke. Do mirne kuće. Evo da, ja vozim bicikl.
pozdrav svim prijateljima. Miro, će ono biti piva, neka si rekao nešto. Karlovačka. Ladne, dobro, može, prihvaćam. O, vidi, vidi. Si lijepo napravili. Haha, se ne stajem do tusini kuća. Za sat 15 minuta da zapravo. Mi, ovaj mene natovario za ovom gljivama. Znaš šta se radiš? Koji god gljivo nađe, meni je vale. Ko će to razpore? Ne, nemoj da bi ovo neko...